Sveta Trojica, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša, Sveti, poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i uvek. Nikome srce ne može ostati mirno pred tim, pred još jednim poklanjem u kome brat ubija brata, čovjek čovjeka, isti narod ubija isti narod, gdje se nažalost, kao na Kosovu, što se kaže, Kosovo, strašno sudilište, na tebi se ad zapušio. Ukrajina je mjesto najvećeg stradanja ljudskog roda u njegovoj istoriji, kada govorimo od Prvog svjetskog rata preko Oktobarske revolucije, preko crvenog terora posle Drugog svjetskog rata, posle stravičnog Drugog svjetskog rata u Ukrajini, posle holokausta koji se većma desio na prostoru Ukrajine. I svi razumijevamo tek mnogo bolje sada kako je to izgledalo u Drugom svjetskom ratu, kada su sile nebesne pokrenule, kada je vaskoliki svijet zagazio u krv i kada su i naša lokalna zbivanja bila označena onim što se zbivalo sa cijelom planetom. U nekim stvarima su se ta zbivanja kod nas, na našem mjestu, zgusnula, zbila, pa se nažalost i zlo zgusnulo i zbilo i vjerovatno na ovom mjestu pokazalo svoje najstrašnije lice, baš zato što su žrtve ovoga mjesta bile djeca. Oh.